flores sangre. Koridorom od vremena, frizovi sa obje strane, iz reljefa prošlih doba porculanski tulipani, faraoni skamenjeni. Tek me teret pleća sjeti na minule britve riječi, usred hrama ispaljene kao hitci, osvetnički crni gnječi. Što spram njima tada imah i što spram njih sada imam? Neću se braniti. Tek uz kute svete skloniti, da Bog će se pobrinuti i kaplje krvi u jedan kalež skupiti. I nosim ga evo sada, u rukama srca pred sobom, hrleći prema oltaru, gdje on je, srca presveta, ja nosim na dlanu duše svoje, krvavi cvijet, o najljepše tebi dati, moj kalež, evo procvjeta. Lati i miris, zahvalnost šapću i vode me do kruga sveta, dok iz ovog tek jednog cvjetka, korak po korak, buket se rascvjeta, pa onda stablo sa tisuću ruža, ljubav, otkupitelj svijeta. On sav je u bijelom, u naručje uze mene i muku moju, muku svu našu i krv i suze. Flores sangre, krvave ruže.